Svečanom sjednicom općinskog vijeća proslavljen je dan općine Humane Sutli i 25. obljetnica njezinog postojanja. Sjednicu je otvorio načelnik Humana Sutli Zvonko Jutriša, pozdraviši sve goste te kroz kratki film pobrojio sve projekte koje su u općini napravljeni za vrijeme njegovog mandata. Također načelnik Zvonko Jutriša zahvalio se svim onima koji su doprinijeli razvoju Humana Sutli. Koristim ovu priliku da svima onima koji su i institucijama i pojedincima koji su na bilo koji način doprinijeli razvoju i napretku naše općine u ovih 25 godina postojanja, da im od srca zahvalim i da ih pozovem i nadalje na takvu kvalitetnu i dobru suradnju i očekujem da u tom narednom vremenu ona ne bude izostala, tim više imajući u vidu da smo zakinuti na razno razne načine kao industrijski, možda je najjača općina specifično gledano u Republici Hrvatskoj. Dan općine i 25. obljetnicu njezinog postojanja čestitao je župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar, koji je ovom prilikom istaknuo veliku važnost gospodarstva Humana Sutli za cijelu županiju, te je najavio i 4,7 milijuna kuna vrijednu investiciju Krapinsko-zagorske županije u energetsku obnovu osnovne škole u Humana Sutli. Predsjednica županijske skupštine Vlasta Hubicki naglasila kako je Humana Sutli perjanica zagorskog gospodarstva, te je dodala kako je u ovoj općini razvijen kulturni i društveni život. Općina Humana Sutli, osim što je granična sa Slovenijom, ona naša pjesma Cuk je vozil iz Zagorja, gospodarstvo općine Humana Sutli vodi u Zagorje, zapošljava ne samo visokostručne Krapinsko-zagorske županije, nego i više. I to je u stvari, to je ono zašto nam je općina Humana Sutli perjanica zagorskog gospodarstva. Svečane sjednici također su prisustvovali izaslanik predsjednika Hrvatskog sabora, saborski zastupnik Žarko Tušek, izaslanica predsjednika Vlade Republike Hrvatske, državna tajnica u Ministarstvu prometa i infrastrukture Maja Markovčić-Kostelac, gradonačelnik Krapine Zoran Gregurović i župan općine Rogatec Martin Mikolić. Ovom prilikom dodijeljena su i općinska priznanja stanovnicima koji su svojim radom i uspjesima doprinijeli razvoju Humana Sutli. Dan općine svojim nastupom su uveličali mješoviti pjevački zbor Kuda je Rikard Jorgovanić, ženski vokalni ansambl Sotelija, polaznice dječjeg vrtića Balončica, učenici osnovne škole Viktor Kovačić, dječji pjevački zbor Humčeki te Luka Haložen sa skupinom Puhača.